Poštovani gledatelji, dobrodošli u prosudbe. Srednjoškolci u trogodišnjim strukovnim školama koji ove jeseni ulaze u pilot projekt takozvanog dualnog strukovnog obrazovanja više neće slušati predmet povijesti, biologije, geografije jer u novoj koncepciji usmjerenoj na tržište rada, kako pojašnjavaju u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, ovi predmeti više ne ulaze u opće obrazovni blok predmeta u kojem ostaju hrvatski, matematika, informatika i strani jezik. Ova najava mnoge je ostavila u šoku, tako da su se oglasili i tražili očitovanja ministarstva. A s nama su večeras na ovu temu u studiju naši gosti. Gospođa Vlatka Vukelić, predsjednica Hrvatskog sveučilišnog sindikata. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Gospodin Hrvoje Šlezak iz stranke HRAST, a ujedno i bivši državni tajnik u Ministarstvu znanosti i obrazovanja. Dobrodošli. Hvala lijepo. Pozdrav gledateljima. Evo, za početak ove emisije, vaš komentar. Vi ste u ime sindikata i tražili pojašnjenje Ministarstva znanosti na ovu temu i objavili ste jedno priopćenje. Možete ga evo malo sažeti za sve one koji nisu još čuli ili čitali o tome. Tako je. Dakle, tražili smo i objašnjenje ministarstva. Naravno, odgovor nije stigao. Tražili smo i mogućnost za neki otvoreni razgovor, dijalog sa odgovornim ljudima po ovom pitanju. U ministarstvu također nismo uspjeli doći do termina. Dakle, krajem kolovoza obratili su nam se nastavnici povijesti koji je direktno taj proces zatekao u novoj školskoj godini, gdje smo jedno dva tjedna tragali zapravo za početkom tog problema, jer su ljudi doslovce došli u škole na prve sjednice kada im je rečeno da gube satnicu, da gube nastavu. Pokušana su nekakva ad hoc rješenja za njih. Međutim, ono što je mene zanimalo primarno, gdje su rješenja o tome da se nastava povijesti iz tih eksperimentalnih programa u dualnim ekspertizama primjenjuje. Dakle, rješenja nisu pokazana tim nastavnicima nikada. Ravnatelji, neki su bili kooperativni, neki nisu. Sami nastavnici nisu znali što se uopće događa, jer u lipnju 2018. je još uvijek povijest bila opći predmet u dualnom eksperimentalnom sustavu obrazovanja za strukovne škole. Dakle, što se dogodilo u ta dva mjeseca, nikome nije bilo jasno kako je to doslovce mačem odrezano iz samog kurikuluma. I niste dobili zapravo nikakav odgovor? Nisam dobila nikakav odgovor. Nastavnici povijesti pokušali su se sami preko svojih županijskih vijeća organizirati. Pokušali su oni dobiti odgovore, međutim isto tako nisu naišli ni na kakav relevantan podatak. Ono što je tu još najzanimljivije, da se čak u jednom času nije znao niti broj škola u kojima se provodi taj eksperimentalni program, a rečeno je da će, ukoliko taj eksperimentalni program uspije, da će se onda primjenjivati na razini cijele Hrvatske. Međutim, mi ne znamo uopće koji je uzorak na kojem se taj eksperimentalni program primjenjuje. I kako je odabran. Tako je. Kakav je bio vaš komentar? Vi ste zapravo zajedno sa svojim kolegama na jednu malo širu temu, a to je cijeli program, eksperimentalni program provođenja kurikularne reforme, a onda i ovo zapravo na te teme sazvali i jednu preskonferenciju. Pa da, evo, tijekom jučerašnjeg dana održali smo jednu tiskovnu konferenciju na kojoj smo se osvrnuli na sva ova, rekli bi, nova aktualna događanja vezana uz tu obrazovnu reformu. I proglasili smo to zapravo na neki način jednom prevarom. Prevarom hrvatskih građana, jer sve ono što se mjesecima najavljivalo da će to biti ogromne promjene, da će to stubokom promijeniti način razmišljanja naše djece, da će nam na neki način bilo prikazano i škole odjednom početi mali genijalci izlaziti. To jednostavno zapravo nije istina. To je samo posljedica jednog dobrog PR-a, jednog dobrog marketinga ministarstva, a istina je zapravo sasvim drugačija. Naime, zapravo promjene koje su uvedene ulaskom ovog eksperimentalnog programa Škole za život su zapravo minimalne u odnosu na ono što smo do sada imali propisano nastavnim planovima i programima. Dakle, ono što što je zapravo novina u čitavoj toj priči jest
usredotočenost na ishode učenja. Do sada su nastavnim planovima i programima bili propisani sadržaji koji se uče, a sad ovi novi kurikulumi zapravo daju naglasak na ishode učenja. Ali ti ishode učenja zapravo nisu ništa drugo do onih starih obrazovnih postignuća, funkcionalnih postignuća i odgojnih zadaća koje svaki nastavnik u svojoj pripremi dakle, morao razraditi. I jednostavno to je onda sad pretočeno u te ishode. I sama Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, kada je pisala recenziju kurikula hrvatski jezik, naglasili su da to forsiranje na tim ishodima nikako nije dobro. I čak su to proglasili jednim dogmatskim pristupom i ukazali da kad već se ide na taj način, kad ministarstvo ne želi slušati struku, da bi trebalo napraviti jednu kombinaciju bivšeg plana i programa kojim su definirani sadržaji i novog kurikuluma kojima se definiraju ishodi, da bi tu trebalo iskombinirati nešto. HAZU kaže, kad već imaju takav dogmatski pristup, onda treba paziti da ta reforma učini čim manje štete u hrvatskom školstvu. Dakle, vidljivo je da ova reforma donosi promjene, ali te promjene sigurno nisu na bolje. Što se tiče ove konkretne teme, dakle izbacivanja povijesti iz strukovnih škola, mnogi i stručnjaci i povjesničari osim vas su se zapravo zgrozili tom činjenicom. Dakle, u takvim školama, trenutno sada dakle, se odnosi na struke prodavač, kozmetičar, dimnjačar i staklar, u takvim školama prošle godine je bilo oko 10.000 učenika, što znači da već od ove godine tolika brojka učenika, znači nitko od njih više neće slušati povijest. Oni su prije u te dvije godine slušali uglavnom sadržaj nacionalne povijesti. I ono čime objašnjava ministrica ovakvu odluku, a to je, kaže da su to napravili po uzoru na Austriju i Njemačku, kod kojih to točno tako imaju. Pa sad, je li to po vama dobar odgovor, odnosno dobar razlog da se i u Hrvatskoj tako što napravi? Da, pa mislim, mogli smo se onda voditi i za modelima onih država u kojima povijest recimo baš postoji. Jel? Međutim, ono što je ministrica ovdje zaboravila, vjerujem, spomenuti je da postoje alternativni predmeti koji zapravo nadomještaju to znanje iz nastave povijesti, a koje dakle, ti smjerovi dobivaju u svom obrazovanju. Međutim, naša djeca su ovdje potpuno zakinuta za tu dimenziju opće odgojnih predmeta u biti koji trebaju definirati nešto što se zove građanska, politička kultura, nacionalni odgoj, nacionalna svijest. Oni jednostavno nemaju recimo politiku i gospodarstvo koju na primjer imamo u gimnazijskim programima. Dakle, oni nemaju alternativni sociologiju, tako, ili nemaju sociologiju, moglo, filozofiju ili nešto što bi moglo tu nadomjestiti tu humanističku dimenziju u biti u njihovom obrazovanju. E sad, postoji jedna ideja, ja ne znam koliko je ona javno već izrečena, da bi povijest mogla biti zamijenjena građanskim odgojem. Što naravno je opet dio jedne stare politike, gdje isto tako se ne zna tko treba izvoditi taj predmet, gdje se ti ljudi obučavaju, za što, koje su njihove izlazne kompetencije, koji su ishodi učenja, na kojim oni fakultetima uopće se educiraju za taj takozvani predmet, građanski odgoj, i što to zapravo je osim jedne velike magle. Jel? Mislim da je to loše, s obzirom da i sada se građanski... Ili će to ponovno biti profesori sociologije, odnosno politike i gospodarstva? Pa i sada, dakle, te teme iz građanskog odgoja vi imate implementirane kroz određene sadržaje povijesti, onda nastavnik povijesti odredi što bi zapravo to bio građanski odgoj unutar svoje nastavne komponente, ali građanski odgoj nema svoj plan i program definiran kroz jasan kurikul. Tako da i dalje mislim da će naša djeca ostati zakinuta za tu dimenziju, što nije dobro, jer ako idemo na cjeloživotno učenje, upravo ako to je naš moto, a zašto onda ograničiti jednu prodavačicu, dakle striktno
u taj prodavački sektor i onemogućiti joj da za 3, 5 ili 10 godina ona stekne nekakvu prekvalifikaciju gdje će imati možda i dobar osnov, jel, koji će vući iz srednje škole da postane možda i nešto drugo. Ovako ste ju vi zapravo usko ograničili samo na taj prodavački sektor. Ja onda ne vidim kakav je tu taj cjeloživotni model učenja. Čemu onda? Često za naše mlade govore da su ovaj nezainteresirani, da i kad trebaju izaći na izbore, kad se govori o tom dijelu i neke društvene aktivnosti, da ništa ne znaju zapravo. Ne znaju tko su političari, neki glavni koji ih predstavljaju, premijer, vlada i tako dalje. Je li onda ovaj postupak dobar ako već želimo svojim mladima najbolje da doista kompetentni izlaze iz škola? Ma naravno da nije. Dakle, kao što je evo, naša sugovornica bila rekla, definitivno... I vaš osvrt na ovu usporedbu s Austrijom i Njemačkom. Da, dakle, definitivno da ovaj prijedlog eksperimentalnog programa, odnosno ovi konkretni eksperimentalni kurikulum i ove četiri struke u dualnom modelu obrazovanja nisu dobre, odnosno nedostaje upravo jedan još takav dio predmeta kojima bi djeca sticala određene kompetencije u smislu ili tog građanskog odgoja. Pa evo, baš sam malo proučavao taj austrijski model kojeg je ministrica spominjala. Ona rekla da je ovaj model koji je sada ušao u naše škole na neki način preslikan na austrijski model. Ali zaboravila je reći da u austrijskom modelu, osim ovih opće obrazovnih predmeta koji se nalaze i ovdje, u našem slučaju postoji još jedan predmet koji se u Austriji zove politische Bildung, odnosno političko obrazovanje. A sam kurikul toga predmeta u Austriji nosi cijeli niz kompetencija iz građanskog odgoja, ali isto tako i cijeli niz nacionalnih povijesnih tema koje sigurno su nezaobilazan dio obrazovanja mladih ljudi kojima je to potrebno da bi danas, sutra, završetkom svoga obrazovanja mogli postati zreli ljudi koji su spremni ne samo isključivo raditi u svojoj struci, nego postati aktivni građani svoga društva i onim drugim aspektima života. Pa isto tako, kao što ste spomenuli, bilo da je to riječ o političkom životu, da ipak na jedan kvalitetan i kritički način mogu procjenjivati politička događanja u svojoj zemlji, bilo na nacionalnoj, bilo na regionalnoj ili lokalnoj razini. Kritičko promišljanje, to je ključ. Jel, kroz ove predmete se to uči. Jel, nije nametano samo gradivo, već je diskurs ono što je ključ. Pa, možda još samo bih nadodao zapravo da shvaćam ljutnju zapravo svih povjesničara u Hrvatskoj, učitelja povijesti, koji su se našli u čudu početkom nastavne godine kad su shvatili da zapravo u tim kurikulima više povijesti nema. Da, idemo malo više reći ako, o njima. Ako pogledamo, dakle, ja sam jutros još malo kopao po stranicama ministarstva i u eksperimentalnom programu koji se nalazi na stranicama Ministarstva znanosti i obrazovanja postoji link na taj eksperimentalni strukovni kurikulum prodavača u dualnom sustavu obrazovanja, u kojem još uvijek u tablici povijest postoji. Dakle, piše da je to verzija iz lipnja, ali dakle, to je jedina dostupna verzija na stranicama ministarstva. I naravno, sad bilo koji učitelj povijesti koji je išao malo istraživati, vidio da povijest postoji. Međutim, školama je dostavljena verzija, dakle, krajem 8. mjeseca, u kojoj povijesti jednostavno više nema. I sad se postavlja pitanje. Tko je ta osoba? Tko je i u kojem trenutku se odlučilo da povijest više neće biti opće obrazovni predmet u tim strukovnim kurikulima. I mene to interesira. Ko je to? Meni se to čini da je to onako jednostavno, laički rečeno, sjekirom odrezano. Preko noći. Preko noći jednostavno povijest kao opće obrazovni predmet je nestala. Isto tako iz ministarstva, koliko smo mogli kroz druge medije zapravo neke odgovore iščitati, kažu da nije istina da nastavnici povijesti i profesori u srednjim školama nisu to znali jer su surađivali s ministarstvom. Upravo u donošenju ovakvih programa.
mogu... Možda netko okay. jest. Da. Neki pojedinci ono, zasigurno jesu. Ako je 5 ljudi možda radilo na tim programima, čak oni ljudi koji su radili na programima za lipanj, ti stručnjaci ne znaju da je povijest izbačena. Jer oni su radili povijest kao da povijest ide, kao da taj predmet ostaje u kurikulumu. Dakle, to je radilo taj stručni tim u lipanjskom modelu, u lipanjskom programu. Ja kad sam ih nazvala osobno, jer poznajem neke ljude, nisu mogli vjerovati. Ono, mucali su mi doslovce na telefon. Nije mi čak niko ni javio da je to izbačeno što su oni radili. Na koji način se onda formiraju te radne skupine ili ekspertne ili kako god se u kojem kontekstu sad ovih svih izmjena nazivale, na koji način se formiraju ukoliko određene skupine stručnjaka koje su radile na ovim programima do lipnja, evo sada 2 mjeseca, 2,5 mjeseca kasnije nisu znale za te promjene? Pa uvijek se pokušava u te radne skupine, u razna povjerenstva uključiti ljude iz struke. Ali nažalost, politika tu uvijek igra važnu ulogu, tako da se vrlo, vrlo pazi da ti ljudi iz struke budu na neki način na istoj političkoj liniji kao i sama vladajuća većina. U ovom slučaju zapravo stranka koja vodi Ministarstvo znanosti i obrazovanja, Hrvatska narodna stranka. Tako da, evo, to vam je slučaj da u dobrom dijelu radnih skupina povjerenstava su njihovi ljudi od povjerenja. Ali oni jesu, dakle, i mogu se staviti po taj zajednički naziv struke jer dolaze iz tih krugova, dakle, to jesu i nastavnici povijesti ili nekakvi drugi struka, ovisno o kojem se povjerenstvu radi. Vi ste imali prilike surađivati s ministricom nekoliko mjeseci prije nego što ste dali svoju ostavku. Kako je izgledala ta suradnja, s obzirom da niste iz iste stranke? Pa, mogu reći da ta suradnja bila vrlo površna. Nažalost, ipak ste bili državni tajnik. Da, ja jesam bio državni tajnik, ali ubrzo nakon dolaska ministrice, ona je jednostavno svojim potpisom na jednu odluku meni oduzela pravo potpisa za mnoge dokumente, za mnoge stvari, za mnoge operativne stvari koje se odrađuju u ministarstvu. Tako da na neki način, iako sam bio državni tajnik zadužen za odgoj i obrazovanje, ostavila mi je u ovlasti na neki način možda hladni pogon održavanja sustava osnovnog i srednjeg školstva u Hrvatskoj, a potpuno mi je iz nadležnosti izmaknula ovo pitanje reformskih procesa, koje je zapravo ključno pitanje u ovome trenutku. Zar se to ne kosi s vašim ugovorom o radu, mislim tadašnjim? Ne, dakle, jer je ministar je čelnik tijela koji zapravo delegira zadatke i svojim potpisom omogućuje državnim dužnosnicima niže razine što će raditi i koje će pravo potpisa imati. S obzirom na ovu sada situaciju što se tiče samih profesora povijesti, ono što se može iščitati, dakle, satnica im je automatski manja. Do godine će sve ove srednje škole ovih struka prijeći u taj program. Takav je plan, ukoliko se taj plan ostvari. Što će biti s njihovim radnim mjestima? Ja bih prvo da se taj plan ne ostvari, to bi bilo najidealnije da se on pokaže u svojoj punini kao fijasko. Međutim, kao što ste vi rekli, politika će odlučiti o tome, a nažalost ne zdravi razum. Ti nastavnici, iako se kaže da postoji plan zbrinjavanja, on ne postoji. Na kraju krajeva ti ljudi su primljeni na mjesta, potpisali su određene ugovore u radu koji im garantiraju satnicu. I ja iskreno ne znam kako će to biti, dakle, to mislim da bi ministarstvo moglo dobiti velik broj tužbi privatnih s obzirom da ugovori nisu poštivani, jel, odnosno to bi nosilo jednostrani raskid ugovora za nešto što nastavnici sami ne snose svoju odgovornost. I bilo bi suludo da sad nastavnik povijesti, ne znam, dodatno drži satove iz sociologije da bi imao svoju satnicu. Kao prvo, to nije, naša djeca nisu pokusni kunići, to se ne može raditi u jednom ozbiljnom obrazovnom procesu. Nažalost, mislim da bi tu jedini model bio taj da jedan dio njih ostane bez posla kao krajnja mjera.
Da, pa vrlo je vjerojatno da će mnogi nastavnici povijesti zbog ovoga evo što se dogodilo, o čemu razgovaramo, biti proglašeni tehnološkim viškom u dijelu radnog vremena. Sukladno odredbama kolektivnih ugovora i za srednje obrazovanje, oni imaju jednu mogućnost da im se proba pronaći dodatna satnica u nekoj drugoj školi pa da im se ta satnica nadopuni. Ali koliko će on njih ali biti u tom trenutku da bi se svima pronašla? Da, pa mislim da će ih biti previše, obzirom na zadnja demografska događanja gdje imamo sve manje i manje djece, dakle imamo sve manje razrednih odjela i sve manje satnicu, potrebe za satnicom određenih predmeta. Vjerujem da mnogi od njih koji će biti proglašeni tehnološkim viškom neće uspjeti naći u nekakvoj drugoj školi nadopunu satnice i samim time da će ostati bez tog dijela satnice, odnosno da će morati onda svoje ugovore o radu, kao što kolegica rekla, koji su do sad bili možda na puno neodređeno radno vrijeme, preformulirati i potpisivati ugovore na nepuno radno vrijeme. Kako je moguće prijeći sa ugovora na neodređeno? Na ugovor, što sada, ako mi možete uopće na to pitanje odgovoriti s obzirom da je više Vjerojatno jasno ni ne mogu dati odgovor na to pitanje i prije svega će to ovisiti o osobi koja želi ili ne želi potpisati takav ugovor. To će međutim, biti znači želim li uopće zadržati tako svoj je, posao, tako moram je, tako to je, prihvatiti da. Ili iako to zakonski baš ne čini se. Pa ne, mislim, ja bih tu zbilja apelirala na njih da se organiziraju malo drugačije u smislu da zaista zaprijete jednim velikim brojem tužbi. Koliko koje vaš bi oni... sindikat može pomoći u ovim slučajevima? Pa dakle, mi imamo pravnike koji su obučeni upravo za ovakve prilike. Ako bi se krenulo u te procese, naravno da ćemo učiniti sve što je moguće da zaštitimo hrvatskog radnika prije svega. Jer mislim, ovdje radnik zaista nije kriv. Ovdje je kriv jedan eksperimentalni program donesen od strane par pojedinaca. Jel? Ma ja bih se tu nadovezao. Dakle, ono što smo malo prije govorili, problem je taj što se već unaprijed proglašava uspješnost tog eksperimentalnog programa i već najavljuje frontalna primjena u narednim godinama u svim strukovnim školama. Jednako kao što se unaprijed proglašava uspješnim i ovaj eksperimentalni program u opće obrazovnom dijelu, dakle u osnovnim i srednjim školama, takozvana škola uspjeli, za život. Jeste li zatekli još te neke početke priprema dok ste bili na svojoj funkciji državnog tajnika? Kako je to izgledalo? Ma da, dakle, određene pripreme jesu se radile, dakle, ali ono što treba naglasiti, ja sam se i osobno i moja stranka zalagali da čitavu stvar treba maksimalno kvalitetno pripremiti. Mi se ne možemo igrati svojom i tuđom djecom i od njih činiti pokusne kuniće, a da nismo 100% sigurni u što ih uvlačimo. Ova čitava stvar je potpuno nepripremljena. Dakle, koliko god da je ministrica najavljivala da će sve biti spremno, da su nastavnici prošli intenzivnu edukaciju, da će sva oprema, svi udžbenici biti na vrijeme u školama, vidimo da je situacija potpuno drugačija. Dakle, već skoro mjesec dana nastava nam traje, još uvijek svi eksperimentalni udžbenici nisu u školama, oprema nije stigla. Ono nešto opreme što je stiglo ne koristi se. Razlog tome je opet prekasno potpisivanje ugovora sa Microsoftom vezano uz licence o operativnim sustavima na računalima i drugim programima. Tako da ona oprema koja je bila na početku godine, eventualno u školi, ili se nije smjela koristiti, jer bi to bilo kazneno djelo da je nekakav ilegalni softver koristiti, ili, evo, ministrica kaže sad neki dan da se oprema ne koristi jer nastavnici je ne znaju koristiti. A prije 3 tjedna bila potpuno drugačija priča, da su prošli intenzivne edukacije, da su svi spremni, da svi znaju. A isto tako, skandalozna je bila izjava ministrice u intervjuu na jednoj televiziji gdje je bila rekla da može biti da je razlog kašnjenja svih tih tableta i te računalne opreme tajfun. A na početku nastavne godine tog tajfuna još nije bilo niti na vidiku, kad je oprema već trebala biti u svim školama.
Ono što ste spomenuli na vašoj preskonferenciji da su se nastavnici snašli pa su se poslužili nastavnim planom i programom i svojim starim pripremama kako bi zapravo mogli podučavati i postići ishode učenja i da bi barem donekle usustavili nastavu. Razgovarali ste dakle s nekima od njih koji su već u tom eksperimentalnom programu? No, naravno, dakle sa mnogim praktičarima razgovaram i koji Bogu zahvaljuju na tome što već imaju određen broj godina iskustva pa se znaju snaći. Naime, svi ti propisani ishodi, čitav taj niz tablica koji sad čini jezgor tih novih kurikuluma, je zapravo samo popis lijepih želja što bi učenik trebao znati. Ali ni na koji način nastavniku nije olakšano, omogućeno, pogotovo početniku da kaže preko kojih sadržaja, na koji način, što bi on to trebao raditi da bi učenik došao do tih ishoda. I zbog toga se svi nastavnici moraju snalaziti. Vrlo je teško početnicima koji recimo sa fakulteta ulaze u škole, koji jednostavno nisu spremni na to. Učitelji, nastavnici koji već imaju iskustva i koji su radili po nastavnim planovima, programima, vrlo jednostavno onda se služe tim starim nastavnim planom i programom gdje imaju propisano, odnosno bilo je propisano, a sad je to zapravo jedan odličan prijedlog preko kojih sadržaja, preko kojih tema oni mogu ostvariti ove tražene ishode učenja. Tako da u tom smislu vjerujem da će i učitelji sa više godina staža, sa više godina iskustva moći pomoći ovim svojim mlađim kolegama, uputiti ih zapravo na dokument koji više ne vrijedi, ali koji je jedini onaj koji može na kvalitetan način pripomoći da se dobro pripreme za nastavni proces. Kakvo je vaše mišljenje bilo dok se najavljivala eksperimentalna provedba? Imate li vi kakvih saznanja i kako sada po vama stvari stoji iz onoga evo što ste mogli od svojih kolega doznati? Da, pa općenito nisam ljubitelj, ali iako nisam je ovdje sada da iznosim svoje osobne stavove, bilo kakvih tako pompozno najavljivanih eksperimentalnih programa, jer vidjeli smo na kraju što je bilo sa Jokićevom kurikularnom reformom. Otprilike je to na istome tragu, jel, jedan lijepi paket u jednom prekrasnom celofanu kojeg kada otvorite, onda su ti bomboni pljesnivi unutra. Jel. Tako izgleda ta bombonjera. Onog časa kad se ne uključi, odnosno ignorira sama struka, sami ljudi koji rade direktno u odgojno-obrazovnom procesu, to je već loše. Rečeno je, negdje sam čak čitala provedba javne rasprave oko svega ovoga, pa ona nije bila transparentna, ako već evo volimo tu riječ, jer ona onako snažno zvuči, ona nije bila do te razine transparentna da bi se uopće svi zainteresirani subjekti u nju uključili. Primjerice, imate situaciju, roditelji upisuju djecu u ovaj novi dualni sustav, jel? A da ne znaju na kraju krajeva da će ta djeca od jeseni učiti po nekom drugom programu. Kako je to moguće uopće? Mislim, pa to je ono što ste rekli vi sami na početku, to je jedna velika prevara. Tako da ja ne vidim, ako smo već krenuli na ovaj način, da se zapravo same nastavnike podcjenjuje koji su nositelji, glavni subjekt odgojno-obrazovnog procesa, s ovime njihova majka, ministrica, ih je ponizila do te razine da se preko noći pretvorila u njihovu maćehu. A što onda, kako dalje očekivati bilo što kvalitetno od takvog nekakvog eksperimentalnog procesa? Ja jedino mogu reći da izražavam sumnju u ovaj gospodarski subjekt koji se stalno nameće i u njihov interes zapravo u tom procesu, gdje ne vidim u ovome trenutku zapravo ništa dobro za samu djecu. Meni je jasno da ti gospodarstvenici što brže žele radnu snagu koja će biti prema njihovom modelu modelirana i kao takva izlaziti iz škola. Ali ja se bojim da će naša djeca, i opet naglašavam, to su djeca, postati ovdje de facto roblje. Bez tih općeobrazovnih predmeta koji su im sada izuzeti iz nastave, prebrzo će ući u sam proizvodni proces, bez mogućnosti kritičkog razmišljanja. Dakle, oni će biti izuzetno podobni da se s njima manipulira sa strane gospodarstvenika. Ja se nadam da to nećemo gledati i slušati. Ovo što se kaže,
da će oni biti plaćeni za svoj rad. Pa oni već sada trebaju biti plaćeni za svoj rad. Dakle, ta djeca sukladno zakonu za praksu koju obave kod obrtnika ili bilo kojeg gospodarskog subjekta trebaju biti plaćeni. Međutim, često praksa pokazuje upravo suprotno. Dakle, država plati svoj dio, ali taj gospodarstvenik kod kojeg je dijete izučavalo zanat ili što već, ne. I sad, ako još više ih gurnemo u taj proizvodni proces, za koji ja ne kažem, on je dobar svakako, ali mi nemamo modele kontrole nad time. Pa čini mi se, velim, ono što sam već spomenuo, da je tu opet riječ o velikoj nepripremljenosti. Tu se postavlja i otvara čitav niz još dodatnih pitanja koja nisu na adekvatni način riješena. Dakle, s jedne strane pitanje naknade za taj rad, ali s druge strane pitanje, recimo, radnog staža. Ide li toj djeci radni staž? Oni se de facto potpisuju ugovor o radu sa poslodavcem i kod tog poslodavca rade. Na koji način se to obračunava? Dakle, pa od svih ostalih davanja, mirovinskog, zdravstvenog i tako dalje, tu bi zapravo dao kvalitetno uvođenje ovakvog modela dualnog obrazovanja, ako se već idemo ugledati na austrijski, njemački ili švicarski model, onda je tu potreban cijeli niz drugih pripremnih radnji u smislu promjene zakonske i podzakonske regulative da bi čitava ta stvar mogla na kvalitetan način funkcionirati. Ovo čini mi se da onako navrat nanos uvođenje nečega tek toliko da opet bi se ministrica i ministarstvo mogli nečime pohvaliti da nešto unose. I ono što je zapravo indikativno, a zakonom je zapravo dozvoljeno, da kad imate uvođenje eksperimentalnog programa, da vi uopće ne trebate provesti nikakvu, što je kolegica bila rekla, javnu raspravu o tome, nego eksperiment kao takav, jednostavno, čim ga neko predloži, neko iz sustava odgoja i obrazovanja, ministarstvo može donijeti odluku o njegovoj implementaciji u određeni broj škola i samim time, dakle, to prolazi, a bez da je cijeli niz stručnjaka koji je trebao biti uključen, da su pregledali sve to skupa i da su dali konačan svoj sud, je li to dobro ili nije. Kao povjesničarka, možete li mi reći što zapravo do koje, da tako kažemo, koje gradivo djeca zapravo uče do kraja osmog razreda i što bi dalje trebali nastaviti tijekom srednje škole? Samo ta razlika između gimnazija i strukovnih škola i zapravo onda ta činjenica da ni to zapravo neće proći. Da, baš smo danas imali jedno povjerenstvo na koje smo upravo pričali o toj temi, kako mi u našem obrazovnom sustavu imamo od 5. do 8. razreda jedan onako bazični povijesni pregled, da tako kažemo, nacionalne i svjetske povijesti, gdje se stječu opći pojmovi o nekim događajima. Jel? Onda u srednjoj školi, ovisno o programu, se ti programi malo nadograde, jel? Odnosno taj sadržaj se malo nadogradi i pravu raspravu o određenim povijesnim događajima stječete tek uvidu to na fakultetu. Jel? U strukovnim školama su ti programi izuzetno sažeti. Zapravo, oni su zaista opće odgojno obrazovni i trebaju pokazati prije svega što je onaj minimum, da tako kažemo, temelj i osnov nekakav što bi svaki građanin ove zemlje trebao imati pojma o tome, ne znam, tko je prvi hrvatski kralj, kako se stvarala Demokratska Republika Hrvatska, o Domovinskom ratu. Dakle, to su zaista bazični podaci, ali koji trebaju imati svoju primjenjivost u njihovom svakodnevnom životu. Zato oni tamo i postoje. Jer povijest jest učiteljica života. Dakle, ne postoji ništa u povijesti, a da se već jedanput nije dogodilo. I zapravo zato ju i učimo da bismo vidjeli koje sve posljedice proizlaze iz nekih događaja. Naprimjer, ako bacite atomsku bombu, što će se dogoditi? Jel, to je snažna poruka zapravo za budućnost. Tako da, ja i opet ponavljam, ta djeca ostaju bez bitne komponente koja njih treba izgraditi u ljude, građane koji glasaju, koji formiraju društvo u kojem živimo i koji su naša budućnost na kraju krajeva. Jel? Kako mislite da će se ova priča završiti? Hoće li ostati na ovome ili će možda ipak ministrica odlučiti
donijeti neke izmjene? Pa ja se iskreno nadam da zapravo, evo, i ova emisija ide u tome smjeru da će pritisak javnosti i pritisak same struke, dakle ne samo u ovom smislu povijesti kao nastavnog predmeta, nego odgoja i obrazovanja, biti dovoljno velik da na neki način ponuka ministarstvo da sve ove eksperimentalne programe koje se sad provode i dakle koji su krenuli u primjenu, vrlo detaljno u najskorije vrijeme razradi sve modele kojima će se ti programi evaluirati. Da jasno propiše tko će, na koji način, kojim alatima, u kojem roku sve to skupa evaluirati da bi se mogao donijeti jedan utemeljeni sud o tome je li taj eksperimentalni program uspio ili nije. Dakle, po meni je nedopustivo unaprijed proglašavati uspješnost bilo kakvog eksperimenta ako nismo mi taj eksperiment provjerili. Ono što je vrlo isto još indikativno, recimo u ovom projektu Škole za život, dakle, predviđa se određena evaluacija novih nastavnih metoda, novih modela poučavanja, ali nigdje nije predviđena evaluacija samih kurikula. Mi moramo znati da je krenuo eksperimentalni program na temelju još uvijek radnih, nelektoriranih verzija kurikula. Dio je kurikula zapravo što nije niti recenziran. Dakle, i to je po meni apsolutno nedopustivo. Ono što smo mi od početka, bili mi ja osobno kao stranka, govorili da treba maksimalno to pripremiti na kvalitetan način, a onda tek ići u implementaciju. Da ne, ne mogu naša djeca biti pokusni kunići. Mnogima zapravo nije potpuno ostalo jasno na kraju kako su se ponovo skupile te radne skupine. To je isto bilo nešto zapravo vrlo brzo dogovoreno i povučeni su ljudi koji su i prije radili, samo pod drugim vodstvom, da tako kažemo. Da, zapravo vrlo jednostavan način su u ruke uzete stare odluke sa popisom ljudi koji su bili članovi tih radnih skupina. Uzeti je telefon u ruke, istelefonirano je nešto mailom, kontaktirano i pitalo ih se želite li vi nastaviti raditi. I to je bio jedini način, a od svega onoga o čemu se govorilo da treba sve te radne skupine proširiti dodatnim stručnjacima. Jer te radne skupine su, da tako kažemo, proizvele određene materijale za koje su brojni akademici Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti već objavili svoje kritike, već su izrečene i nekoliko puta i u javnosti od akademika Ježića, Para i tako dalje, koje su zapravo prilično negativne bile. Isto tako najviše su se odnosile ponovno na povijest i hrvatski jezik, što su nekako trebali bi biti najbitniji predmeti. Ja vjerujem da ti ljudi u tim radnim skupinama, dakle, to jesu bili ljudi iz škola, ali koji su također birani djelomično i po jednom političkom ključu. Oni su, ja stvarno vjerujem, napravili u tom trenutku najbolje što su znali. Međutim, ljudi iz prakse, oni mogu razrađivati nastavne materijale, osmišljavati metodički pristup određenim sadržajima, davati prijedloge kako ostvariti određene ishode učenja. Ali mislim da ljudi iz prakse nisu dovoljno potkovani da bi mogli promišljati kompletan sustav odgoja i obrazovanja. Ono što se ovdje postavlja pitanje, naravno da svaka struka, svaki učitelj svoje struke navija za svoj predmet i on bi sat više, on ne bi da se njegova satnica smanjuje. Ali ko su ti ljudi koji su na kraju morali donijeti jednu odluku pa reći ok, ovdje ostaje toliko sati u ovom predmetu, ovaj predmet ćemo smanjivati ili nećemo. Dakle, tu je bio vrlo jedan uski krug ljudi koji pripadaju svega nekoliko struka. I ono što smo mi tražili da se to jedno tijelo, dakle, riječ o ekspertnoj radnoj skupini, proširi, da se uključuje ljudi puno većeg broja struka, da bi se donio jedan konsenzus u čitavom tom našem sustavu odgoja i obrazovanja, da se stvarno svi ljudi različitih struka probaju dogovoriti što je najbolje za naš sustav. Pa
promisliti doista da li neka struku možda treba pola sata povećati, smanjiti, onda bi to imalo smisla. Ovako, kad jedan uski krug ljudi vam određuje budućnost pojedinih nastavnih predmeta, a sa tom strukom nemaju veze, mislim da to je potpuno neprihvatljivo. Meni to djeluje na interesnu skupinu, zapravo. I to je, ako je to istina, onda je to tragično. Jer isto tako kako se kurikularna reforma najavljivala, tako znamo i što se radilo. Pa imamo primjere da su neki nastavnici u sveučilišnu nastavu krenuli izvoditi neke izborne kolegije, zapravo znajući da će isti predmeti biti ponuđeni kao izborni unutar u sklopu kurikularne reforme u srednjim školama, te su već počeli iz seminarskih radnji pripremati udžbenike, takozvane udžbenike koji su onda trebali biti ponuđeni u srednjim školama za određene izborne kolegije. E sad, dakle, to definira interesnu skupinu, jel? Koji su vaši sljedeći koraci kao sindikata? Hoćete li nastaviti određeni pritisak u ovom smjeru ili ćete i dalje čekati nekakav odgovor ili ćete pričekati da vidite kako će ovo izgledati? Ovako, dakle, mi smo se stavili na raspolaganje prije svega i struci i na kraju krajeva roditeljima i djeci, da svako od tih subjekata kaže što treba reći, odnosno što ima za reći. Ja bih bila najsretnija da su sami povjesničari uspjeli doći direktno do ministrice, direktno do ljudi koji su vodili ovaj program. I to je bila nekakva moja u prvim kontaktima. Ja ih jesam više usmjeravala na to. Međutim, kako smo vidjeli da njima fali jedna strukovna organizacija koja je to kadra iznijeti na leđima, odlučili smo se za ovaj tip pritiska, dobro ste to rekli, jer jednostavno da nismo izašli sa priopćenjem na taj način na koji jesmo, i dan danas oni bi se vrtili među sobom, izmjenjivali bi mailove međusobno, zvali bi na bunt i to bi ostajalo, nažalost, u toj domeni, pa možda čak i osobne prepiske, a ljudi i dalje ne bi znali što ih čeka zapravo do godine, što je, ja mislim, u ovom času čak i najveći problem. Mi im stojimo na raspolaganju, naravno, što se tiče svih legitimnih zakonskih akcija koje mi kao sindikat možemo organizirati, na koji način ih možemo poduprijeti, a najviše u ovom času stojimo na raspolaganju za upoznavanje javnosti sa ovim problemom. Vaša očekivanja s obzirom na to da zajedno sa eksperimentalnom provedbom kurikularne reforme ministrica je najavila i dodatnu financijsku podršku svima onima koji se budu, nastavnicima koji jesu u školama koje su ušle u eksperimentalni program, dakle određenu financijsku i naknadu u smislu naravno i većeg angažmana u školi. S te strane je htjela, kako je sama objasnila, dati do znanja da se misli na te nastavnike i učitelje. To je diskriminacija po meni. Apsolutno, dakle, evo, baš sam htio spomenuti tu riječ diskriminacije. Naime, svaka osoba koja svoj posao ne uspije u okviru svog radnog vremena odraditi, nego mora odraditi to u okviru svojih prekovremenih sati, za taj posao mora biti plaćena. A ovdje sad jedna odluka, odnosno jedan dopis koji je uputila pomoćnica ministrice Lidija Kralj, u kojoj izričito govori da će se prekovremeni sati isplaćivati samo onim učiteljima koji su uključeni u taj eksperimentalni program, dakle samo njihovi prekovremeni sati, to je apsolutno jedna diskriminatorna odluka i diskriminatorni jedan potez koji zapravo je bez presedana na našem društvu. I samo sam vas htjela pitati, Škola za život. Ono što sam i osobno čula na svoje uši mnogih učitelja i učiteljica, pitali su se, a što smo mi do sad radili? Pa sam vas samo htjela zamoliti za komentar. Pa naravno, dakle, evo, ja i sam imam i prvašića ove godine i dijete u višim razredima osnovne škole i dva srednjoškolca i siguran sam da svi njihovi i učitelji i nastavnici upravo to žele pripremiti moju djecu za život. Dakle, sigurno ih on neće učiti nekakvim stvarima kojim će biti apsolutno nepotrebno u životu. Djeca možda u ovom trenutku ne shvaćaju da će im neki sadržaj, neke stvari
biti potrebno u životu, ali učitelji to jako dobro znaju. Pa na kraju krajeva svi ti učitelji su fakultetski obrazovani, svi su oni stručnjaci u svome poslu. To su ljudi sa iskustvom koji na jedan sigurno primjeren način znaju kako našu djecu pripremiti za život. Dakle, to su i do sada radili, tako da ovaj eksperimentalni program koji sad nosi taj naslov Škola za život zapravo nije apsolutno nikakva novina. Vaš komentar. Također, to je stara knjiga sa novim omotom, jel ništa drugo. I opet ću ponoviti, jedan od glavnih subjekata u tom procesu su nastavnici. Svi dobri nastavnici zapravo i hoće pripremiti djecu za život, ali opet tu sad, ako ulazimo u sadržajnu komponentu, ona je zaista dvojaka ovdje, jer kako ćete, ne znam, da li danas možemo reći da više nije potrebno da naša djeca uče kako se šiju gumbi na košulji, jel? A recimo dok im prsti atrofiraju od tipkanja. Pa ne znam, to je sad isto nešto što čak seže u filozofiju raspravljanja o školskom kurikulumu, jel? Dakle, uvođenje informatike dobro, u redu, ali ne na način kad u jednoj školi imate rupe u zidovima, jel? Nemate signala, ne znate ko će provesti javnu nabavu, ne postoji tehnička oprema. Dakle, meni samo nije jasno zašto se nešto do te razine forsira i predstavlja na taj način a priori uspješnim, a nemate dobar temelj. I ponovit ću i sama, nitko nije izgradio dobru kuću na lošim temeljima. Ma da, ovdje se u čitavoj priči, jer kada je došla ministrica na čelo ministarstva, jako forsira upravo ta digitalizacija škola i nabavka informatičke opreme. Da, potrebno je, jer doista nam jest ta informatička oprema u školama u dobrom dijelu škola zastarjela. Neke njih nemaju. Ali potpuno je zanemaren onaj drugi aspekt, evo, koje je kolegica dotaknula, a to su oni drugi materijalni uvjeti u kojima te škole rade. Da vi nemate sapuna u WC-ima, da nemate niti za kredu, niti za spužvu, da se još uvijek u mnogim školama djeca griju gdje su peći na drva, da vam parket propada, da učitelj ne može hodati po toj školi jer je opasno, da postoji mogućnost da nogu slome i tako dalje. Dakle, taj aspekt također itekako treba uzeti u obzir i gledati kako iznaći sredstva da se ti materijalni uvjeti u našim školama, u našem sustavu na neki način izjednače, kako bi ipak na kraju nadograđeno svom tom informatičkom opremom sva djeca barem približno jednake šanse imala za ostvarenje nekakvih odgojno-obrazovnih postignuća. Balans između uvjeta, jel, i naših želja, to bi bilo idealno. I ishoda. Tako, i ishoda. Hvala vam najljepša na vašem gostovanju u emisiji Prosudbe. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili s nama i ostanite i dalje uz Laudato TV. Srdačan pozdrav.